Hvala svima što ste došli na konferenciju za medije Radničke fronte, na kojoj želim komentirati jedan veliki uspjeh i najaviti dva prosvjeda. U zemlji u kojoj imamo praktički suvremeno robovlasništvo, a radna snaga radi za 3 puta manju cijenu rada od ostatka Europe, 1. maj je uistinu važan praznik. Kako se naš premijer hvali stranim investitorima da imamo najjeftiniju radnu snagu u Europi, ovo je trenutak u kojemu simbolički, a i nominalno i na svaki drugi način trebamo odgovoriti tom istom premijeru, ne može tako više. I zato pozivamo sve da nam se pridruže na prosvjednoj povorci 1. maja od Paromlina do Markovog trga, gdje ćemo upozoriti da manipulativne statistike kojima se hvali premijer Plenković se sve svedu na jedno te isto, a to je ta brošura koja se dijelila stranim investitorima u kojoj se hvalio jeftinom radnom snagom. Da radnici samo ujedinjeni, solidarni i organizirani mogu donijeti neke pobjede, pokazuje nedavni primjer odluke digitalne platforme Volt da poništi svoju odluku da se radnici mogu zapošljavati samo putem agregatora. Znači, prije par dana dolazi odluka iz uprave Volta sa takvom porukom. Ta je pobjeda izborena ne od obrtničke komore, kako bi neko očekivao, ili od nekog glasa poduzetnika, nego isključivo od inicijative Revolt, dostavljača Volta kojima su se pridružili i dostavljači Glova, Volta i drugih, sindikata, jer su se radnici počeli organizirati sindikalno, a tu je prednjačio novi sindikat, i Radničke fronte koja je u Saboru o tom problemu govorila već mjesecima. Ovdje imam i dopis ministarstva koji možete poslije dobiti, znači u kojem je i potvrđeno. To se potvrđuje i dokazuje da je takva bitka izborena isključivo tako da je ministarstvo dalo mišljenje digitalnim platformama u kojima dozvoljava, daje signal da digitalne platforme sa radnicima potpisuju ugovore na način da se radnici zapošljavaju preko obrta. Ta kvazi argumentacija koja je služila digitalnim platformama da ukinu tu mogućnost, da hvalili su se ili branili su se da bi to bilo prikriveno zapošljavanje ako bi radnici radili preko obrta, je od, znači, Ministarstva financija opovrgnuta i digitalne platforme su povukle svoju odluku. A zašto su zapravo tu odluku donijele da se radnici ne mogu zapošljavati preko obrta? Pa zato što im je Vlada Republike Hrvatske omogućila Zakonom o radu da budu u potpunosti amnestirane bilo kakve odgovornosti ukoliko radnici su zaposleni preko agregatora u trenutku kada diljem Europe digitalne platforme gube tužbe i one bivaju optužene da su zapravo prikriveno zapošljavale radnike. I to je budućnost koja čeka digitalne platforme u Europi, pogotovo novim direktivama koje se sada donose, a koje će određivati jesu li digitalne platforme prikriveno zapošljavale svih ovih godina ili nisu. Do tada radnici imaju još puno toga, puno bitki koje moraju izboriti. Ovo je izborena jedna bitka, ali ne i rat, ali ovo će radnike Volta i drugih platformi dovesti ipak u nešto povoljniju situaciju nego da su zaposleni preko agregatora, aligatora, kako ih nazivaju sami radnici, a da su agregatori aligatori, posrednici posrednika, koji su samo parazitirali na radu radnika, najbolje možete vidjeti ovih dana sa člancima po novinama koji otkrivaju ono što smo mi upozoravali već mjesecima, da su strani radnici ovdje dovedeni da bi radili u suvremenom robovlasništvu, radnim uvjetima nedostojnima čovjeka u 21. stoljeću, a koje su im opet omogućeni Zakonom o strancima koje je donijela ova Vlada, koja je ukinula bilo kakve kvote za uvoz stranih radnika. Ovih dana pratite i priču o famoznom metamati za kojeg se otkrilo
niz nepravilnosti koji je prednjačio u uvozu, znači, tih stranih radnika, ali je kršio i prava domaćih radnika, i na tome su platforme zapravo postizale enormne profite. Na kršenju radničkih prava. Na ovaj način, znači, i Radnička fronta je htjela riješiti ovaj problem, pa smo uputili u proceduri izmjene dva zakona. Jedan je zakon o radu kojim se agregatori izbacuju iz tog zakona i iz te jednadžbe, gdje oni stvarno nemaju apsolutno nikakvu ulogu, osim da digitalnim platformama daju mogućnost da se amnestiraju bilo koje odgovornosti, a da s druge strane radnike dovode u robovlasničke radne uvjete, posredujući, dakle, u tom njihovom odnosu, istovremeno ne omogućavajući nikakve radnička prava, jer agregatori niti mogu uključiti radnike na aplikaciju, niti ih mogu isključiti iz aplikacije, niti ako su radnici nepravedno isključeni, što smo imali u nekoliko prilika vidjeti, imali priliku vidjeti, ne mogu urgirati, niti određuju cijenu rada i tako dalje. Oni apsolutno ne mogu biti poslodavci tim radnicima. Znači, tražili smo da se maknu agregatori iz zakona i iduća borba ide u tom smjeru, znači micanje agregatora iz stavka 221d stavak 3 zakona o radu koji je to omogućio. I druga stvar koju smo također uputili u proceduru, zakon o strancima, gdje tražimo da se strane radnike uvozi na način kako se prije uvozilo, tako da imamo kvote, jer se ovdje uvoze radnici ne u onim deficitarnim zanimanjima, nego u svim zanimanjima samo zato da bi se snižavala cijena rada. I sad ovim analizama i inspekcijama se pokazuje da i Meta Mate i svi da su uvozili radnu snagu na način da su tražili na famoznom tržištu rada radnike u oglasima koji su doslovno robovlasnički, i kada se neki domaći radnik ne bi javio, ko bi se javio na takve oglase, oni su dobivali zeleno svjetlo da uvoze koliko god hoće radnik. To tražimo da se makne, da se vrate kvote i da se onim zanimanjima koji nisu deficitarna određuju kvote godišnje, i tražimo da se izjednače uvjeti rada za strane radnike i domaće radnike, pa onda ne bismo imali ovakvo robovlasništvo u kojem Hrvatska danas zapravo živi, gdje su neke nacionalne manjine, kao što su Nepalci, Indijci, Filipinci, prisutni u većem omjeru nego nacionalne manjine koje su prisutne u Saboru i koje imaju svoje zastupnike, a da ti ljudi ne da nemaju svoja politička prava i političke zastupnike, nego nemaju niti ljudska prava. Znači, zakon o strancima, izjednačiti uvjete rada stranih radnika i domaćih radnika na način da se plaća stranog radnika isplaćuje u rangu prosječne plaće u tom segmentu. I tu ćemo zapravo riješiti veliki dio problema. Pozivam vas zato da dođete na našu prosvjednu povorku koja će se desiti 1. maja. Krenut će od paromlina, simbola industrijalizacije u Zagrebu. Ići ćemo do Markovog trga, s nama će biti i radnici Volta, pozivamo i druge radnike, u razgovorima smo i sa vatrogascima, nadamo se da će nam se pridružiti i medicinske sestre i liječnici koji sada najavljuju svoj štrajk. Samo ujedinjeni, i to primjer recimo zdravstvenih radnika itekako pokazuje, radnici mogu izboriti svoja prava. Nije dovoljno jesti grah u Maksimiru, nije dovoljno prigodničarstvo u Maksimiru, i zato nećemo biti tamo, nego je to dan i ovo je pravi trenutak za otpor. Za otpor onome što Andrej Plenković misli o radnicima u Hrvatskoj, a to je da se trebamo hvaliti i da trebamo svoju konkurentnost graditi jedino na jeftinoj cijeni radne snage. Nijedan drugi dan radnici neće biti posvećen tom pitanju koliko 1. maj. I nemojmo ga iskoristiti na pogrešan način. Nemojmo ga propustiti, iskoristiti na način koji nam je svima sada ovdje potreban, u trenutku kada vladajući zbog nadolazećih izbora ipak slušaju te radnike nešto malo više nego drugih dana. Drugi prosvjed koji želim najaviti je već 2. petog i nadam se da će radnici se svakog dana organizirati nakon 1. maja, a to je prosvjed radnika inicijative Volt, koji će na taj dan doći opet ispred Volta i nastaviti sa svojim zahtjevima. Jedna bitka je dobivena, ali ne i rat. Dalje trebamo pritiskati Volt, trebamo pritiskati vladu, koji imaju još puno toga za ostvariti.
Vlada treba riješiti zakone koje sam navela, a Vol treba dići cijenu rada svojih radnika koja je pala i konverzijom u euro i padom radne cijene rada uvozom stranih radnika preko agregatora i na sve druge načine inflacijom, da ne spominjem sve što svi i znate. Ono što je nama važno je da pošaljemo poruku da se na taj dan u Maksimiru političari niti trebaju, niti imaju pravo naslikavati, da se prigodničarski grah ne treba jesti, nego da se treba ujedinjeno, solidarno i organizirano pristupiti tamo onoj adresi koja je ključna da takve brošurice kakve Andrej Plenković dijeli investitorima po Europi više ne budu naša stvarnost. Dok se nećemo organizirati, dok će svako za sebe štrajkati, pazite, medicinske sestre same, liječnici sami, pa gdje to ima? Znači, osnovna stvar je da svi zajedno, pa ne samo u jednom sektoru, nego u svim sektorima izađemo na ulice, da se nešto naučimo od Francuza koji imaju itekako, ono, očito više osjećaja za borbu, i da počnemo pritiskati one koji nas doživljavaju doslovno robovima. Na taj dan, ja se nadam da će ljudima se probuditi ta žica da nećemo pristati na tu anesteziju koju nam nude u Maksimiru sa grahom i da ćemo izaći na ulice i reći da je to dan zapravo za otpor. Hvala svima.